prosvjede za spas Slavonije. Kako gledate? Činjenica je da primjerice na državnoj cesti D2 je Vukovar jedino županijsko sjedište koje nema za obilaznicu. Vukovar. Grad kojeg se vladajući sjete jednom u godini, 18.11. a 364 dana kao da ne postoji. U njega se kunu, u njega se zaklinju, ali kad treba nešto konkretno napraviti i poduzeti, onda taj grad kao da nestane sa mape. Isto tako i sa projektom Slavonija. Projektom čija su lica postali Gabriela Žalac i Tomislav Tolušić, uskočki optuženici. I to je realnost. I normalno je da građani reagiraju, danas je to o tome govorio gospodin Penava, ali govorili smo i mi često. I takav prosvjed je najblaže rečeno očekivan. Jer se Slavonke i Slavonce laže na isti način kao što se pokušalo sa tim fiktivnim projektom Dalmacija. Sjećate se kako se o njemu govorilo, a na kraju od toga nemamo ništa osim hvalisanja onog AP-a od malo prije. I sve naše članice i članovi, ali jesu tako i sve druge građanke i građani iz Slavonije sami su dovoljno mudri i procijenit će trebaju li sudjelovati u tom prosvjedu ili ne. Što se tiče toga, to je nešto što ćemo čuti od kolega da nam prvo kažu konkretno kada, gdje, kako i onda ćemo vidjeti. Ne mogu ovako sad... Ne mogu vam sada reći, on je danas prozvao, vi me pitate, moram s kolegom razgovarati, ali često se srećemo, nalazimo se u Saboru i reći će nam točno šta planiraju, kada i gdje i onda ćemo vidjeti.